Ja već imam sljedeću gošću u studiju i zadovoljstvo mi je najaviti jedan projekt koji se uskoro po treći put održava u Zagrebu, ovog puta u nešto drugačijem obliku. Dakle, spojili smo festival čokolade i kave i ove godine imamo Coffee Art and Choco Fest, možemo tako reći. A ovdje je Sanja Bančević-Medenica koja je direktorica, u biti idejni začetnik festivala, alfa i omega, inače vlasnica agencije Tvornica događaja koja evo smišlja ovakve lijepe događaje. Dakle, ove godine se festival održava i na drugoj lokaciji. Prijašnjih godina je bio na Trgu Bana Jelačića u čuvenom šatoru ili kako bi se to adventskoj kući. Međutim, ove godine je u popularno zvanoj i znanoj džamiji, ali službeno se to zove, čekajte, prostori Hrvatskog društva likovnih umjetnika. HDLU. Da, HDLU. To je na Trgu žrtava fašizma. Sigurna sam naravno da se i Zagrebčani jako dobro znaju gdje je to, a i naši gosti. Nije Zagreb baš tako velik. Evo Sanja, predajem ti konačnu riječ. Hvala vam. Kako si se odlučila na to da ove godine, dakle, spojiš dva vrlo zanimljiva festivala koja su u stvari tematski jako lijepo nadopunjuju? Pa kava i čokolada su vrlo kompatibilne i okusima i mirisima, hedonističke napasti i podjednako izazovne. Tako da, s obzirom da smo radili jednu i drugu priču, na kraju nekako smo prirodno došli do toga da to spojimo i to se pokazalo kao pun pogodak s obzirom na reakcije koje imamo do sada. Tako da naši posjetitelji koji dođu tamo moći će ući u svijet kofeina i u svijet čokoladne. Kaka, prava čokolada ima puno naravno, znači uglavnom bit ćemo sretni. Da, bar 4 dana. I adrenalinom se malo će stimulirati organizam, kava stimulira. Depresije, taman mislim da je vrijeme da malo Dakle, 6. veljače inače započinje festival. Ove godine ima jako puno zanimljivih događanja i gosti iz inozemstva, to nas jako zanima. Da, o tome. Pa upravo smo i zbog toga otišli sa trga u jedan prostor koji nam je omogućio jedan viši programski i produkcijski nivo. I to je bila želja od početka, ali smo morali probiti led pa smo išli naravno. Dakle, tu ima i puno više prostora, puno lakše. Da, i tehnički opremljeno, zgrada je, mi smo tamo imali problema i sa grijanjem, znači bilo je hladno, bilo je propuh, šator kao šator. Jasno, to je improvizirano na neki način. Ja. Tako da smo onda konačno uspjeli napraviti taj program koji smo silno željeli od početka. S obzirom da smo u HDLU, znači prva asocijacija umjetnost, nama je tema ove godine umjetnost. Pa smo onda u skladu s tim doveli i goste. Imamo američku slikaricu koja se zove Karen Eland. Ona će slikati 4 dana na licu mjesta sa kavom i čokoladom. Ona je inače među prvima u svijetu počela slikati sa kavom. Ona koristi tehniku samo voda i espresso. I tom tehnikom postiže ona sva silna sjenčenja. Znači ona radi komplicirane slike kao što su Mona Lisa, Posljednja večera, Djevojka s bisernom naušnicom. Znači ona to sve slika isključivo sa vodom i espresso. Nevjerojatno, mislim, stvarno fascinantno, što znači dobra ideja. Da. Ima, isto tako ćete ugostiti još jednog vrlo zanimljivog umjetnika, on je iz Albanije. On je iz Albanije, on se zove Savimir Strati, on je slikar, ali njegova tehnika je mozaik. I moram reći da je on stvarno u svijetu umjetnosti jedna od bitnih imena. Imamo ekskluzivu, evo da smo i njega konačno dobili, dugo smo pregovarali. Znači, kako se zove? Savimir Strati. Da, on je Albanac iz Tirane i on će raditi isto tako, znači to će sve biti demonstracija na licu mjesta koje će se moći svakodnevno vidjeti, pa evo ja pozivam Zagrebčana da dođu stvarno gledati uživo kako se to radi. On će raditi mozaike od kave, od zrna kave, znači različite nijanse pečenja zrna, sirova kava i na taj način dobiva te nijansiranja u slikama. Inače je dobio 7 Guinnessovih rekorda upravo iz područja mozaika. Znači, između ostalog radio je mozaik od zrna kave gdje je 1.000.000 zrna namontirao, nalijepio već kako se to radi. Radio je nekakvih 35 dana po 16 sati dnevno i dobio sliku od 25 kvadrata gdje je predstavio 5 kontinenata kao vrlo zemlje. lijepo. Žao mi što nemamo puno više vremena, evo za kraj da još spomenemo, ima naravno radionica i zabavnih stvari i za najmlađe.
Da, to je nedjelja, tradicionalno dan za klince, tako da će tamo imati radionicu gdje će od jedne mase, one torte Chanelove koje se rade, koje su jako sad divne, od te mase će oni raditi figurice, imat će radionicu čarobnjaštva pa će moći tamo vidjeti kako se rade trikovi, a onda neki koji budu najbolji će navečer u 18 sati moći nastupiti sa Mak teatrom koji to sve skupa izvodi. Eto, jako lijepo, ali moramo spomenuti jednu gataru. Šta bi bila kava gdje nema gatanje s kava? Ipak je to na ovim našim područjima popularna to je dio pojava. Dio tradicije. Kulturnog kruga. Da. Mi smo angažirali jednu mladu damu, vrlo atraktivnu. Mlada pa već gata. I vrlo atraktivna. Dakle, ona će biti prisutna tamo na dispoziciji ta 4 dana. Jako je dobra, ja sam probala. I ima tu elemenata koji se poklapaju, tako da svi oni koji budu imali, ajmo reći, petlje doći i suočiti se sa svojom sudbinom ili budućnošću, imat će priliku. Eto, dakle, evo za kraj, Sanja, hvala na gostovanju, želimo ti puno uspjeha s tvojim projektom, ovako fuzijom kave i čokolade, znači Coffee Art i Choco Fest zajedno od 6. do 9. veljače, ali to je u stvari 6., 7., 8., 9. 4 dana. 4 dana. Pozivamo naravno Zagrebčane i sve naše druge drage goste koji dolaze u Zagreb da posjete ovaj zanimljiv festival. Vjerojatno, jasno, jer ipak je to sve blizu, a nema čovjeka, mislim, koji ne voli čokoladu sigurno, a i kavu. Pa ja mislim prilično smo ovisni o tome. Eto, hvala i vidimo se nekom drugom zgodom. Mi idemo